Dubrovačka razvojna agencija Dura u suradnji s gradom Dubrovnikom i turističkom zajednicom grada u sklopu EU projekta Second Chance organizira kulturno-zabavni program ispred Ljetnikovca Gučetić, koji će se održati od 28. do 30. rujna. U sklopu bogatog kulturno-zabavnog programa održat će se i igre na naški. Ulaz na sva događanja je slobodan, a u slučaju lošeg vremena program se odgađa do daljnjeg. O tome kakva je budućnost turizma u ruralnim područjima te kakve su mogućnosti i projekcije za njegov daljnji razvoj govorit će se sutra u Stonu na završnoj konferenciji EU projekta Hiking Europe u organizaciji Regionalne razvojne agencije Dunae, jednog od projektnih partnera. Naime, ovaj projekt ima za cilj unaprijediti opseg ponude pješačkih staza kako bi se fizičku aktivnost nadopunilo sa otkrićem ruralnih područja, poput oživljavanja lokalne tradicije, upoznavanja s domaćom kuhinjom, kupnje na lokalnim tržnicama, ponude autohtonih suvenira i sl. Hrvatska se nalazi u samom vrhu zemalja Europske unije po učenju stranih jezika u osnovnim školama, ali je pri samom dnu u Europskoj uniji po posjećivanju kulturnih događaja, pokazuju podaci Eurostata. Tek nešto više od 19% građana Hrvatske starijih od 16 godina je u 2015. posjetilo neki kulturni lokalitet, kao što je povijesna znamenitost, muzej, umjetnička galerija ili arheološko nalazište. Zbog potrebnih radova na niskonaponskoj mreži Močići sutra od 9 do 11 sati bez struje bit će izvod Piplica u Močićima. Sutra od 16 sati budite uz Dubrovačku televiziju koja će izravno iz Velike Vijećnice prenositi 5. sjednicu Gradskog vijeća grada Dubrovnika. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri.